U ovoj epizodi emisije Kak je lepi naš kraj upoznajemo vas s udrugom Ivana Perkovca. Udruga se ponajviše bavi očuvanjem njihovog lokalnog govora, kajkavske ikavice i promicanjem zavičajne kulturne baštine. Iza njih su brojni odrađeni projekti u 11 godina postojanja, a protekle godine su povodom 10. obljetnice objavili i prikladan video uradak. Da, 2019. godine naša udruga Ivana Perkovca navršila je punih 10 godina. U životu čovjeka je to malo, dakle još smo dijete udruga, ali za nas je to velikih 10 godina jer smo u tih 10 godina ostvarili jedan opsežan program, eto bez lažne skromnosti možemo reći kao da smo stari 100 godina. Tom prigodom željeli smo na jedan sažet, slikovit način prikazati što se sve događalo u tih proteklih 10 godina, ali ne samo tih 10 godina, nego smo naznačili i sve ono što je prethodilo u njegovanju kajkavske i ikavske baštine ovdje na području općine Brdovec, a najviše u Šenkovcu, počevši od osnovne škole u Šenkovcu. I rezultat, dakle, možemo reći proteklih pola stoljeća koje su prethodile 2009. kada je osnovana udruga, je ovih plodnih 10, odnosno danas već 11 godina djelovanja udruge Ivana Perkovca. Ovdje na rijeci Sutli živi kajkavsko stanovništvo, autohtono kajkavsko stanovništvo. Međutim, oni su kajkavci ikavci, odnosno govore ikavskom kajkavštinom. To je jedan od fenomena u hrvatskom jezičnom mozaiku. Nešto što se i nedovoljno zna u javnosti, pa i mnogi obrazovani, akademski obrazovani građani se čude kad čuju da ovdje na Sutli stanovnici govore ikavicom. Evo, mi možemo danas reći jako je lipo vrime, cista nam je nova, na nebu su bile zvizde, mjesec je bio pun, dite je dvorišću. Dakle, ikavizam je zastupljen u velikom broju riječi, odnosno prema istraživanju i izvornih govornika i jezikoslovaca ima samo 5-6 iznimaka u tom ikavizmu. Naravno, ima i drugih osobina te kajkavske ikavštine, pa mi po dakle, tim jezičnim osobinama po mnogo čemu pripadamo više čakavskom narječju nego kajkavskom narječju. Dakle, doseljeni čakavci koji su preuzeli kaj. Udruga je osnovana 14. ožujka 2009. godine odlukom 38 mještana općine Brdovec. Godine 2018. udruga je brojila 49 članova. Putujete li 30 km sjeverozapadno od Zagreba, prateći u Zaprešiću putokaz za Brdovec i slovensku granicu, ili pak prigradskom željeznicom od Zagreba prema Zaprešiću do željezničke postaje Sutla, stići ćete u naselje Šenkovec i u Brdovečko Prigorje. Brežuljcima s kojih pogled seže na prostranu dolinu omeđenu rijekama Sutlom i Savom, koje ovdje čine i prirodnu granicu Republike Hrvatske i Slovenije. Brdovečko Prigorje zeleni je kutak dviju rijeka, na terima se Hijen Pušlec veže u Brigi, Trnaci i Trsja. U tom zavičaju vrijednih težaka, ponosnih dvoraca i crkvenih zvona, gdje od davnina odzvanjaju gusle i lučac muzikantov, starinske popivke i domaća kajkavska rič, poput đuboravi jugavih rijeka, i danas zvone i riči i popivke i dječji smijeh u želji da tradicija predaka živi u sadašnjosti i prenese se u budućnost. Zavičaj je to autohtone, relativno malobrojne, ali čvrsto povezane skupine kajkavaca i ikavaca, nastanjenih u 30 naselja u donjem toku rijeke Sutle i Marijagoričkog pobrđa. Naselja u kojima danas žive kajkavci i ikavci administrativno pripadaju općini Brdovec, općini Marijagorica, te dijelu općine Pušća i južnom dijelu općine Ludubravica, te preko Save području grada Samobora.
određenje podrijetla čakavaca u donjosultanskom kraju i postojanje kajkavskog donjosultanskog ikavskog dijalekta, poznatijeg kao kajkavska ikavica, može se objasniti migracijama katoličkog stanovništva s područja rijeke Save i Une od 1527. godine nadalje. Kajkavski ikavski dijalekt, zahvaljujući ovoj povijesnoj činjenici, poseban je dijalekt koji čini vrlo specifičan hrvatski dijalektni idiom, a nastao je dakle doseljenjem čakavaca u vrijeme osmanlijskih osvajanja na područje donjega toka rijeke Sutle i njezinoga utoka u rijeku Savu. Kajkavsku ikavicu, zahvaljujući svojim jezičnim specifičnostima, istraživali su dijalektolozi, ali svjesni njezine posebnosti i njezini izvorni govornici, te kao rezultat prikupljanja i njegovanja kajkavske jezične baštine i tradicijske kulture kroz nekoliko generacija 2007. godine tiskan je i objavljen zbornik kajkavske ikavice pod nazivom Donjosutlanski govor i običaji. Ono što smo u filmiću htjeli prikazati i naznačiti, dakle, da ta ikavska kajkavština kroz dječje stvaralaštvo u osnovnoj školi Ivana Perkovca njegovala se već od 70. godina prošloga stoljeća, kada je ne samo u ovoj školi, nego i u svim školama diljem Hrvatske počelo njegovanje dječjeg stvaralaštva na zavičajnim govorima. Tada je u školi u Šenkovcu radila učiteljica hrvatskog jezika Narcisa Čakar, koja nas je okupila u dramsko-literarnoj skupini. Ja sam bila učenica te škole i članica te slavne skupine koja je tada, eto, kroz dječje stvaralaštvo prvi puta počela na neki način prezentirati tu ikavicu, taj naš zavičajni govor. Tada je izlazio i školski list Iskrice u kojima je učiteljica Narcisa počela objavljivati prekupljenu jezičnu ikavsku građu koju su djeca tada skupljala ovdje po selima. Mnogi naši današnji stanovnici će znati o čemu govorim jer su sami u tome sudjelovali, dakle moji vršnjaci i stariji od mene, dakle ljudi danas 50, 60, 70 godina stari. Na sreću, oni su mnogi danas i članovi ove udruge. Dakle, proteže se taj generacijski slijed njegovanja ikavske kajkavštine. 1991. godine, dakle, dolazi do preporoda, možemo reći, narodnih govora u slobodnoj i neovisnoj Republici Hrvatskoj. I tada se, eto, događa prava renesansa u njegovanju kajkavske ikavice. Već 2000. godine uvodi se u školi i izborna nastava kajkavske ikavice koja je djelovala do 2014. godine. Tada se zaista kroz redovnu nastavu, kroz raspored, kroz, dakle, jedan sustavan rad počela njegovati kajkavska ikavska građa. Pa ne samo kroz literarno, dramsko, recitatorsko stvaralaštvo, nego evo i kroz to prikupljanje jezične građe koje je sada bilo zaista sustavnije. I već 2007. godine izdana je jedna krasna knjiga, odnosno monografija Kajkavaca i Ikavaca pod nazivom Zbornik, pod nazivom Donjosutlanski govor i običaj. Taj prelijepi zbornik na više od 300 stranica tada je donirala, odnosno izdala školska knjiga iz Zagreba i zajedničkim snagama je i bila velika promocija tog zbornika u osnovnoj školi Ivana Perkovca u Šenkovcu. To je bio veliki događaj za kajkavce i ikavce jer se tada se zaista prvi puta objavila sva ta kajkavska ikavska građa. Dakle, i ona koja se počela skupljati 70. godina sve do te 2005. 2006. godine. Nakon što je monografija ugledala svjetlo dana, eto, došla je ideja, odnosno prijedlog, da se i kajkavski, donjosutlanski i ikavski dijalekt zaštiti. I tada je iz škole pokrenuta inicijativa, to jest zamolba prema Ministarstvu kulture, Povjerenstvu za nematerijalnu kulturnu baštinu u Ministarstvu kulture, da se kajkavska ikavica ili kajkavski donjosutlanski ikavski dijalekt uvrsti na listu zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara. U tome smo uz manje i veće teškoće i uspjeli. O tome bi se opet mogla napisati jedna zaista neobična priča.
I 2008. godine je Kajkavcima i Ikavcima na svečanosti u Brdovcu dodijeljeno rješenje da je eto naš zavičajni govor zaštićeno nematerijalno kulturno dobro. Dakle, to su bili krasni događaji koji su prethodili upravo osnivanju ove udruge, koja eto slijedom nakon 2007. monografija, 2008. zaštita govora, 2009. i osnovana. Dakle, udruga je osnovana 2009. godine na inicijativu građana. Mi danas čuvamo u svojoj arhivi 38 potpisa mještana općine Brdovec. Dakle, to su ovdje naši ljudi, danas članovi udruge. Nažalost, neki su već i preminuli. Eto, koji su dali ideju, suglasnost, koji su imali viziju, povjerenje, želju, ljubav prije svega, da se ta sveukupna kajkavska i ikavska baština njeguje na jedan sveobuhvatniji način. Dakle, ne samo kroz školske programe, ne samo unutar školske zgrade, nego da se zaista krene sa jednim širim programom, sa aktivnostima i sa projektima koji će ne samo promicati, nego će čuvati, njegovati, a na neki način i arhivirati sve ono što smo naslijedili. Udruga je osnovana 2009. godine, ovdje u vatrogasnom domu u Šenkovcu. Zašto u vatrogasnom domu, a ne u ovoj prelijepoj zgradi? Zato što je tada, 2009. godine, ova zgrada opće pučke škole bila, možemo reći, devastirana. O tome postoje fotografije, evo ovdje izložene u našem hodniku. I mi se jesmo adresirali, odnosno registrirala se udruga na adresi zgrade opće pučke škole, ali u njoj nismo mogli djelovati. Zanimljivost je da je i ova prelijepa zgrada sagrađena 1903. godine, 1902. a 1903. je počela prva školska godina, također spomeničke vrijednosti. Ona je pak materijalno kulturno dobro i mi smo uspjeli zapravo učiniti i spojiti da u jednoj zaštićenoj zgradi, koja je dakle materijalno dobro, njegujemo svoje nematerijalno dobro, a to je naš govor. To je naša kajkavska ikavica. Zahvaljujući inicijativi, dakle, zaslužnih ljudi i članova ove udruge, mi smo krenuli sa projektom prema Ministarstvu kulture, prema Ministarstvu regionalnog razvoja, prema Zagrebačkoj županiji i uz pomoć naše općine Brdovec. I krenula je obnova ove zgrade uz prisustvo Konzervatorskog zavoda koji je nadgledao obnovu ove zgrade. Evo i 2013. je svečano otvorena ova zgrada, ovaj prostor. Ona je djelomično obnovljena. Naša želja je bila da bude obnovljena u cijelosti. I naravno inicijativa udruge je bila, kao i mnoge inicijative, da se ovdje osnuje i Narodna knjižnica. Ona bi se zvala Baltazar Adam Krčelić, koji je ovdje rođen, čiji je ovdje i poprsje ispred naše stare opće pučke škole. On je i utemeljitelj nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. O tome dakle isto postoji priča i povijesni dokumenti. Pa bi bilo zaista lijepo da u Šenkovcu bude i Narodna knjižnica Baltazar Adam Krčelić. Aktivnosti udruge su brojne i to se može i vidjeti u filmu koji smo prikazali na 10-godišnjoj obljetnici naše udruge. Naravno da se baziramo na njegovanju jezične baštine, ali i na cjelokupnom njegovanju i očuvanju kajkavske i ikavske baštine, tradicijske kulture. Da, 5 godina smo radili na istraživanju i prekupljanju ikavskih kajkavskih riči i rezultat je izdan rječnik kajkavske donjosutlanske ikavice. Moram reći i naglasiti zajedno sa Institutom za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Mogla bih reći da je to bilo ravnopravno. Dakle, izvorni govornici, odnosno članovi udruge i svi ostali koji su željeli su sudjelovali u prikupljanju jezične građe, a u onom uređivanju na zakonitostima dijalektologije i na akcentuaciji i na stručnom vodstvu, dakle su radili stručni suradnici iz Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Thank you.
tada je udruga započela svoje stvarno djelovanje u prostoru opće pučke škole 4 godine nakon svojega osnivanja. Od samoga početka svojega djelovanja, udruga okuplja velik broj mlađih i starijih mještana i svih zainteresiranih polaznika na svojim brojnim radionicama kinča, umijeća izrade cvijeća od krep papira i žice, rož od krep papira i drota, tradicijskog kinča te izvornog suvenira posvitka, to je krpeni podložak za glavu, u prošlosti neizostavni uporabni predmet pri nošenju tereta na glavi. Godine 2010. projektu izrade posvitka Ministarstvo turizma dodijelilo je financijsku potporu na natječaju Izvorni hrvatski suvenir, te brojne radionice u osnovnim školama, vrtićima, udrugama, društvima, priredbama i manifestacijama. Članovi i članice udruge Ivana Perkovca održavaju iz godine u godinu i svoje manifestacije. 8 godina u mjesecu svibnju u svibanjske pobožnosti i dane Šenkovca udruga organizira manifestaciju Kosci kosiju u kojoj sudjeluju ekipe kosaca livadne trave na ruke u manifestaciji u kojoj sudjeluju i kosci iz susjedne Republike Slovenije te pripadnici hrvatske nacionalne manjine iz pobratimljenog mađarskog mjesta Bizonja. Godina uzastopno održava se i večer kajkavaca ikavaca u Mariji Magdaleni, u suorganizaciji s Magdalenšćanima gdje se uz kulturno-umjetnički program sastaju kajkavci ikavci iz 4 općine i 4 župe. Od 2014. godine održava se i manifestacija u suorganizaciji s mjesnim odborom Harmica pod nazivom Harmička od Cvarkijada ili Čvarkijada. Ova kulinarsko-tradicijska manifestacija je u ožujku ove godine okupila 27 ekipa koje su na tradicijski način proizvele od cvarke ili čvarke te je kao ovakva jedinstvena manifestacija privukla velik broj posjetitelja, ali i 4 ekipe iz susjedne Republike Slovenije. Od 2015. godine udruga Ivana Perkovca prvi put se svojim programima uključila i u manifestaciju Noć muzeja, te kao baštinska ustanova u Šenkovcu svojim programima doprinijela popularizaciji ove velike državne manifestacije.
proteklih 10 godina udruga je organizirala u prostoru stare škole i brojne izložbe, promocije knjiga, svečanosti pasijonske baštine u oči Uskrsa. Priređivala prikaze božićnih običaja, običaj tičice se ženiju, priredbe i okupljanja ljubitelje kaja. Članovi i članice udruge predstavljaju i promiču kajkavsku ikavsku baštinu na brojnim svečanostima i manifestacijama te radionicama. I ladanju naših vjernih članova održali smo i tri likovne kolonije pod nazivom Igra sutlanskih boja, pjesme i riči, te istoimenu donatorsku izložbu u staroj školi u Šenkovcu. Godine 2015. članovi udruge uključili su se u volontiranje prigodom migracijske krize na graničnom prijelazu Harmica. Udruga je pokrenula i inicijativu da se u zgradi Opće pučke škole u Šenkovcu osnuje Narodna knjižnica Baltazar Adam Krčelić, te je zahvaljujući prilozima svojih članova i donacijama građana prikupljen knjižni fond od gotovo 5000 knjiga. Sve knjige smo popisali u katalog i moguće ih je posuditi i koristiti u prostoru stare škole. Od 2010. do 2015. godine proveden je zajednički projekt Udruge Ivana Perkovca i Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje pod nazivom Zaštita nematerijalnog kulturnog dobra kajkavskog donjosutlanskog ikavskog dijalekta, kajkavske ikavice. Istraživanje, dokumentacija i izdavanje riječnika Štefica Hanzir na programu zaštite terenskom istraživanju, prikupljanju dokumentaciji, opisu i sistematizaciji ikavskog kajkavskog leksika te na akcentuaciji i auditivnoj dokumentaciji govora radili su izvorni govornici kajkavske ikavice u suradnji sa stručnim suradnicima Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje u Zagrebu. Riječnik sadrži 11.000 prikupljenih i obrađenih ikavskih kajkavskih riječi i svečano je predstavljen 30. svibnja 2015. godine u Brdovcu. Nastavak na očuvanju i dokumentiranju jezične ikavske baštine nastavlja se od 2016. godine kroz projekt digitalizacije riječnika kajkavske donjosutlanske ikavice, čiji su nosioci Udruga Ivana Perkovca i Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje, a uz potporu Ministarstva kulture. Realizacijom ovoga projekta
jezikoslovna javnost dobila je prvi digitalizirani dijalektni rječnik u Republici Hrvatskoj. Godine 2015. udruga je pokrenula projekt te je snimljen i nosač kajkavskih ikavskih popivki u izvedbi kulturno-umjetničkog društva Mihovila Kruštlina, a u izdanju diskografske kuće Croatia Records. Tako je promocija ovog dijalekta, posebnoga i jedinstvenoga u kajkavskom narječju, prožeta i kroz glazbeno stvaralaštvo. Članovi udruge se okupljaju redovito u ovoj našoj zgradi. Djelujemo kroz različite aktivnosti, to će se vidjeti i kroz film. Naravno da smo sad u korona vremenu, takozvanom korona vremenu, dakle nema okupljanja, nema aktivnosti. Zadnja aktivnost nam je bila 7. ožujka kad smo držali 7. harmičku čvarkijadu ili odcvarkijadu sa mjesnim odborom Harmica u Harmici. Bojimo se da nećemo moći neke aktivnosti koje slijede sada po kalendaru, planu i programu rada uspjeti ostvariti, ali mislim da jedna godina u odnosu na 500 godina kako su se doselili Ikavci u ovaj kraj, dakle ne znači ništa loše za Ikavce. A sada smo upravo u pripremanju jednog lijepog projekta kojim ćemo aplicirati na natječaju Europskog socijalnog fonda, pa se nadamo da će to malo obnoviti i osnažiti rad naše udruge. A upravo smo ušli u jedan zaista divan projekt sa Prirodoslovno-matematičkim fakultetom u Osijeku pod nazivom Mrežni okvir Ča, kaj, što, sastavnice hrvatskog identiteta, gdje ćemo raditi na poboljšanju i kvaliteti našeg mrežnog rječnika koji je također objavljen sa Institutom za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Akvarelista. Udruga Ivana Perkovca nastojala je u 10-godišnjem djelovanju svojim radom i aktivnostima njegovati i promicati tradicijsko, povijesno, duhovno, kulturno i prirodno nasljeđe, a da pritom bude primjeren odnos materijalnog i duhovnog, te da svojim djelovanjem članovi udruge doprinose razvoju lokalne zajednice i očuvanju identiteta sutlanskih Ikavaca. Značajnu pomoć i podršku udruzi daju općina Brdovec, Zagrebačka županija i Ministarstvo kulture, ali i sami članovi udruge svojim volontiranjem te građani svojim donacijama jer su prepoznali važnost i nužnost očuvanja kajkavsko-ikavske baštine i entuzijazam članova i članica udruge. Udruga je ostvarila svoju osnovnu zadaću koja je naznačena u samome nazivu, očuvanje i promicanje zavičajnog govora s namjerom na povijesnoj ostavštini graditi nove vrijednosti za budućnost. Vodeći se tim konceptom održivog razvoja koji bi u svom slučaju objedinio kulturno-povijesna obilježja i tradicijsku ikavsku kulturu s mogućnošću turističkog i gospodarskog napretka zavičaja, interes javnosti, tiskanih i elektroničkih medija te odaziv članova udruge, ali i drugih zainteresiranih žitelja, pokazatelji su koliko je udruga svojim programima uspješna u svojem djelovanju. Te sile, kaštige te ni, da ime i rič nam zeme il spremeni.